Dobar dan i dobrodošli u središnje vijesti Z1 televizije. Jutros u 8 sati i 39 minuta Zagrepčane je preplašila glasna tutnjava. Kako i ne bi kad su sjećanja na čak dva snažna potresa još i tekako živa. No sada se nije radilo o potresu, već o eksploziji u susjednoj Sloveniji. Došlo je naime do eksplozije u kemijskoj tvornici Melamin u Kočevju, koja je oko 30 km udaljena od hrvatske granice. Ozlijeđeno je više od 20 ljudi. Ekološki laboratorij Slovenije proveo je mjerenje opasnih tvari, te je utvrđeno kako trenutno opasnosti od širenja nema. A u slučaju Mirele Čavajde, koji već danima puni novinske stupce, odnosno minutažu u svim informativnim emisijama, vjerovatno svih medija u Lijepoj našoj i šire, pitali smo i naše sugrađane. A kao među liječnicima, političarima i novinarima i među građanima, mišljenja su podijeljena. Pogledajmo što kažu Zagrepčani. Danima već pratimo po medijima ovaj slučaj Mirele Čavajde. Kako vi gledate na razvoj cijele te situacije? Pa možda je malo teže pitanje. Mislim da je to ipak bi trebao biti da svaka žena ima pravo da odluči. Možda sam ga premalo pratila sam slučaj, ali mislim da bi trebala svaka žena, iako je medicinski opravdano, da stojim iza tog slučaja, definitivno. Mislim da ako je medicina rekla da 10% postoji šansa da dijete preživi, da žena ne preživi, pa mislim da, možda ja nisam stručna da o tome govorim, ali definitivno da je za mene dovoljan razlog da kažemo da. Ako stručni ljudi kažu da, onda što smo mi tu da kažemo ne? Sam baš pratila, vidjela sam nešto kratko o čemu se radi. Mislim da to pitanje treba definitivno urediti, malo više na tome poraditi. Mislite na zakon o abortusu? Tako je, pogotovo u ovim specifičnim situacijama kao što je kod gospođe Čavajde. Znate što, ja sam ni na jednoj ni na drugoj strani nekako na sredini. S jedne strane je, kako se kaže, usmrtiti dijete, a s druge strane opet sam na ženskoj strani jer trebala bi imati svoja prava. Znači, ne znam, ne mogu biti tu sudac. Mislim da bi svaka osoba u Hrvatskoj trebala imati pravo na zdravstvenu pomoć, bez obzira na spol, vjeru, rasu. Mislite da treba zakonski bolje regulirati zakon o abortusu s obzirom da evo se događaju ovakve situacije? Pa mislim da je ovaj slučaj baš pokazao gdje je manjkavost zakona. Mislim da žena ima pravo na odluku da li će roditi dijete ili neće roditi. A ostalo je na savjesti, eto. Mislim, znam da je teška situacija, čula sam i pratim to. Žao mi je žene, žao mi je djeteta, šta možemo? Mislim da nisu dobro postupili u bolnici sa nalazima tim svim, svaki puta je drugačija ta magnetska rezonanca. Mislim da su trebali donesti stav da odluči majka što želi. Kako gledate na to da evo, hrvatsko zdravstvo preporuča da se za takve stvari odlazi u Sloveniju na takve zahvate, iako mi zakonski imamo propisane, dakle imamo zakon o abortusu? Pa nije u redu, stvarno nije u redu, jer ako žena želi to učiniti ili je svjesna kako dijete nosi, ako zdravstvo zna da je u lošoj situaciji, pa ženi treba pomoć. Mislim, u njoj treba i psihološka pomoć, a treba joj i zdravstvena pomoć. Ako je nešto zakonom omogućeno ženi, pa idem dalje, svim građanima. Govorim za javno zdravstvo, jer uvijek sam branila javno zdravstvo. Onda nema te vlade, nema tog ravnatelja, nema tog ministra koji može se izvlačiti na različite načine. Da se kaže prvo da to nije se nikad radilo, jel? Nemoguće da je ta žena prva. Znači, ako se nije radilo, što su žene radile? Odlazile su van naše zemlje. E vidite, to je nesređen javni sustav. A dok se u ovim trenucima na središnjem gradskom trgu prosvjeduje za prava žena na izbor,
U subotu će zagrebačkim ulicama proći ona druga strana koja se zalaže za svaki život, pa i onaj nerođene djece. No evo ga i tu skandal. Organizatori Hoda za život, iako im je po uhodanoj proceduri koja se godinama ne mijenja, već ranije dozvoljeno postavljanje zastava hoda diljem centra grada, potužili su se kako ove godine zastava ipak neće biti. I to, kažu, samovoljnom odlukom gradonačelnika Tomaševića. Zaključuju na kraju kako se radi o nasilnom nametanju svjetonazora aktualne gradske vlasti. Trakavica oko mjere roditelji i odgojitelji se nastavlja. Ukoliko grad ne isplati primanja korisnicima mjere roditelji i odgojitelji, najavljuju korištenje zakonskog prava koje imaju temeljem pravomoćnih akata. A to je pravo ovrha nad gradom Zagrebom. Ministarstvo pravosuđa i uprave potvrdilo je stav koji roditelji i odgojitelji iznose već mjesecima. Prema dopisu potpisanog od strane ministra krajem travnja ove godine, grad Zagreb je, odlučujući o pravima roditelja odgojitelja, odlučio o upravnoj stvari, neovisno jesu li naslovljeni kao zaključci ili rješenja. Sad smo baš dobili od ministarstva potvrdu da su nam i rješenja i zaključci jednako pravno imaju jednako pravnu jačinu i da su oni ovršni. Znači možemo, ako grad ne isplati nam plaću, bez obzira na odluku suda, znači idu ovrhe. Prestanak plaćanja naknade roditeljima odgojiteljima iz bilo kakvog razloga tako će očekivano dovesti do jedne od najvećih ovrha nad gradom Zagrebom. Udruga Hrvatska Mati i prije dostavljenog dopisa zatražila je sastanak sa zamjenicom gradonačelnika Danijelom Dolanec, no i danas je razumijevanje gradske vlasti za njihovu agoniju izostalo. Htjeli smo ponuditi nekakve primjere kompenzacijskih mjera u koje bi korisnici mogli izabrati i sami ući u njih, tipa rad na 4 sata. Međutim, oni nemaju nikakvog sluha, gospođa Dolenec je demonstrativno napustila sastanak. Netom prije sastanka udruga Huro ogradila se od djelovanja udruge Hrvatska Mati koja istupa kao predstavnik roditelja odgojitelja. Iz udruge Huro tako smatraju da djeluju nerazborito i svojim aktivnostima ne pridonose zaštiti istih, a nekim svojim postupcima mogli bi i nanijeti štetu korisnicima mjere. Dragić napominje, svatko radi svoje. Pa ne vidim na koji način štetimo, ja sam sama korisnik mjere. Dapače, mi imamo plan da se ova mjera proširi na cijelu Hrvatsku, jer mi kao udruga nismo bazirani samo na roditelje odgojitelje, nego imamo i članove iz cijele Hrvatske. Iz udruge Hrvatska Mati poručuju kako se osjećaju odlično, jer su trenutno u situaciji gdje ne mogu izgubiti. Najavljuju da će, ukoliko odluka suda bude nepovoljna za korisnike mjere i u slučaju nedobivanja isplate naknade, tražiti ovrhe. U međuvremenu, gradska uprava čeka odluku Visokog upravnog suda. A sada idemo do vlade. Premijer Andrej Plenković na sjednici je najavio da se rebalansom ovogodišnjeg proračuna proračunski prihodi povećavaju za nešto više od 6,5 milijardi kuna. A rashodi za gotovo 11 milijardi. Pa će proračunski deficit biti povećan s prvotno planiranih 2,6 na 2,8%. No to je samo projekcija, naravno. Prijedlog rebalansa uzima u obzir energetsku krizu, dogovor sa sindikatima o rastu osnovice plaća od 1. svibnja te rashode koji se tiču zdravstva. Cilj rebalansa je da izađemo u susret određenim rashodima koji se sada postavljaju kao tema. Prije svega funkcioniranje zdravstvenog i mirovinskog sustava, saniranje posljedica narušavanja ove sigurnosne situacije u Europi, agresije na Ukrajinu, prihvat naravno ukrajinskih izbjeglica, osiguranje zaliha plina, nabava robnih zaliha, povećanje plaća koje smo dogovorili za državne i javne službe sa sindikatima i osiguravanje sredstava za mjere ublažavanja rasta cijena energenata. Podsjetio je da vlada očekuje ubrzanje inflacije potrošačkih cijena ove godine na 7,8%, čemu će snažno doprinijeti rast cijena hrane i nafte. Sada ovim novim okolnostima prognoziramo da bi rast trebao biti oko
3%, pri čemu se očekuje ključan doprinos uz izvoza roba i usluga te bruto investicija u fiksni kapital. Inflaciju u ovom trenutku procjenjujemo na razinu od 7,8%. To je i dalje u okvirima prosjeka onoga što se zbiva među članicama Europske unije. Po njegovim riječima, izmjenama i dopunama državnog proračuna za 2022. godinu ukupni prihodi povećavaju se za 6,6 milijardi kuna ili 4% na 171 milijardu kuna. Tu očekujemo daljnji rast gospodarske aktivnosti, pa ćemo s te strane imati više prihoda. Imat ćemo efekte naših napora u svrhu ublažavanja učinaka inflatornih pritisaka. Također ubrzano povlačenje sredstava iz višegodišnjeg financijskog okvira i nacionalnog plana oporavka i otpornosti, kao i iz Fonda solidarnosti Europske unije. Ministar Marić pak napomenuje kako nas čekaju neizvjesna vremena, pogotovo kod prognoziranja eventualne stope inflacije, kako zbog kretanja cijena sirove nafte, tako i prehrambenih proizvoda na globalnom tržištu. S druge strane, naravno, agresija na Ukrajinu, te isto tako i mjere i aktivnosti koje provode najveće i najznačajnije središnje banke diljem svijeta. U svakom slučaju, ovo je projekcija koja vrijedi u ovom trenutku. Naravno, naša je zadaća i zadatak činiti sve da ju ostvarimo, odnosno u određenim segmentima i budemo bolji od nje. Pa ću opet još jedan put podsjetiti na projekciju prošle godine koja je bila originalno 5,2% rasta, a ispalo je na kraju 10,2 iznad svih očekivanja, ne samo vlade i ministarstva financija, nego svih analitičara, rating agencija itd. Podsjetimo, državni proračun za 2022. godinu, koji je Sabor donio 8. prosinca lani, predviđao je prihode u visini od 164,5 milijardi kuna, rashode od gotovo 173,8 milijardi, te proračunski manjak iznad 9 milijardi ili 2,6% BDP-a. U dvorani osnovne škole Ivana Filipovića jutros odjekivali smijeh i borbeno navijanje. Naime, u sklopu EU projekta kreativne terapije u radu s djecom i odraslima s invaliditetom, koji provodi Zagrebački crveni križ u suradnji s Malim domom, održano je natjecanje u nekoliko interaktivnih igara koje su samo za ovu priliku osmislili edukatori iz Centra za rehabilitaciju. 50 natjecatelja u 5 šarenih ekipa predstavili su zajednicu u Malom, s obzirom da je svaka ekipa bila sastavljena od djece, preko mladih osoba s invaliditetom pa do umirovljenika. Integracija osoba s teškoćama u razvoju jedna je od osnovnih zadaća našeg društva. Evo, u okviru europskog projekta financiranog u potpunosti iz Europskog socijalnog fonda vrijednosti približno 3 milijuna kuna koje provodi Gradsko društvo Crvenog križa Zagreb u suradnji s ustanovom Mali dom. Ovdje u osnovnoj školi Ivana Filipovića održavamo prvu u nizu manifestacija jednog sportskog natjecanja mladih korisnika naših radionica za polovni boravak za osobe sa intelektualnim oštećenjima, kao i korisnika ustanove Mali dom, koji će ovdje zajedno sa učenicima osnovne škole Ivana Filipovića natjecati u raznim sportskim aktivnostima. Zapravo najveći cilj je socijalizirati naše korisnike sa školskom djecom, učiti ih uključivosti. Najveća podrška i pravi borci su prije svega roditelji i skrbnici osoba s teškoćama, bez koji oni ne bi danas bili tu gdje jesu. Projekt nije, iako se on bazično odnosi samo na osobe s invaliditetom, on se odnosi na sve nas, zato što nas povezuje, ne samo kao stručnjake, ne samo kao roditelje, nego cijelu zajednicu nas povezuje kao ljude koji počinju razmišljati i razmišljaju na taj način da ravnopravnost, jednakost može biti samo ono što je pravično u jednom društvu, u jednoj lokalnoj zajednici kao što je za grad Zagreb. Grad Zagreb i ovaj je put zdušno podržao one najranjivije. Grad Zagreb će uvijek pružiti podršku programima i projekata, ne samo ovom, nego i svim drugima, jer svi oni utječu na kvalitetu života osoba s invaliditetom, a Grad Zagreb i davno ima svoju misiju, on mora biti grad po mjeri svakog čovjeka, bez obzira na njegovu teškoću i njegovu sposobnost. Gledajući zajedništvo djece, mladih i umirovljenika, srčanu podršku obitelji i prijatelja s tribina,
ponos roditelja čija su djeca možda drugačija, ali ne manje vrijedna, ona narodna da je zaista važno sudjelovati, a ne pobijediti, zaista se može potpisati. Poduzetnički inkubator u Samoboru, zaprešički spoj zdravstvene skrbi i ekologije ili zabočki susreti učenika ugostitelja turističkih škola, sve su to teme koje donosimo u nastavku vijesti, pa onda svakako ostanite s nama. Svega 2 godine od otvaranja malog tehnopolisa Samobor, program poduzetničkog inkubatora popunio je sva raspoloživa mjesta. U prostorijama malog tehnopolisa svečano su uručeni ključevi prostorija posljednim korisnicima koji ulaze u program poduzetničke inkubacije. U sklopu tog programa njima će biti omogućeno korištenje prostorija po subvencioniranoj cijeni na samom početku poduzetničkih pothvata uz korištenje svih usluga MTS-a. Ključeve im je svečano uručila gradonačelnica Samobora Petra Škrobot, koja im je tom prigodom i čestitala na ostvarenom uspjehu i poželjela sreću u daljem radu. Mali tehnopolis ima višestruku funkciju, poduzetničkog inkubatora za poduzetnike početnike te pružatelja usluga specijalističkih seminara, poslovnog povezivanja, poduzetničkih događanja, virtualne inkubacije i sl. Poduzetnici imaju mogućnost korištenja aditivnih tehnologija u svojem poslovanju, s obzirom na to da je mali tehnopolis opremljen najnovijom generacijom 3D printera i 3D skenerom. Komunalno poduzeće Zaprešić uključilo se u projekt pod nazivom Plastičnim čepovima do skupih lijekova, udruge oboljelih od leukemije i limfoma. Cilj projekta je da se od novca prikupljenog reciklažom sakupljenih čepova sufinancira nabava skupih lijekova, medicinskih pomagala i pomoć u liječenju za članove udruge. Udruga oboljelih od leukemije i limfoma pokrenula je 2013. godine projekt pod nazivom Plastičnim čepovima do skupih lijekova, a sakupljajući plastične čepove, osim što činimo dobro za okoliš, pomažemo i udruzi. Od sredstava dobivenih prikupljanjem čepova, udruga nabavlja skupe lijekove oboljelima od teških malignih bolesti. Mogu se sakupljati različiti ambalažni čepovi, kao što su čepovi od boca vode, sokova, jogurta i ulja. Od sada svi građani, škole, vrtići i tvrtke s područja grada Zaprešića mogu čepove predati na reciklažnom dvorištu grada. Tradicionalni susreti učenika ugostiteljsko-turističkih škola sjeverozapadne Hrvatske pod nazivom Mali gastro od ove godine održavaju se pod okriljem projekta RECEZA, regionalnog centra Zabok. Mali gastro održat će se u petak 13. svibnja od 10 do 17 sati u Zaboku. Cilj je promocija strukovnog obrazovanja, kao i zanimanja koja su na tržištu sve traženija, poput kuhara i konobara, te promovirati struku i važnost učenja kroz kreativan i inovativan pristup koji se temelji na radu i praksi. Osnovnoškolci će na događaju uživati u degustacijama i someljerskim radionicama, uzbudljivim natjecanjima u spretnosti, prezentaciji tradicionalnih jela, ali i programu partnerskih strukovnih škola, visokih škola i fakulteta, a roditelji će moći upoznati obrazovne programe. Interaktivnim programom učenici će prezentirati znanja i vještine, te strast koju imaju prema svom zanimanju prenijeti mlađim naraštajima, pred kojima će se uskoro naći odluka o odabiru srednjoškolskog obrazovanja. Dom za starije centar proslavio je velike 32 godine rada. Svoja vrata je za tadašnjih 250 korisnika otvorio davne 1989. godine, a danas objekt ima 5 suvremeno uređenih etaža. Na proslavi je bio i gradonačelnik Tomašević. Pogledajmo kako je bilo. Davne 1989. godine mladi socijalno osviješteni građani grada Zagreba razmišljali su kako pomoći starim i bolesnim sugrađanima, koji su svaki sa svojom tužnom životnom pričom ostali bez doma, prepušteni ulici. S obzirom da je nemar prema starijima bio društveno neprihvatljiv, odlučili su najmiti zgradu u središtu Hrvatske metropole, koja je postala dom starijim osobama. Svima vam želim danas da se u našem domu dobro osjećate, da vam bude lijepo s nama. Koliko je veliki interes za smještajem, ukazuje lista čekanja sa 3500 kandidata. Dom ukupne površine oko 8000 kvadratnih metara, okružen zelenim perivojom u kojem se odvijaju brojne razne aktivnosti i druženja domskih i vanjskih korisnika, te se održavaju seminari i edukacije, radionice zdrave hrane, društvene igre,
Tečaj engleskog jezika, kreativne radionice i koncerti samo su neke od aktivnosti koje se tamo održavaju. Dugo ste čekali? Jesam, ali se i još dulje sada čeka. Je li se isplatilo? Apsolutno, ovo je ipak dom broj jedan. Ovdje imate toliko aktivnosti da vam ne stigne biti dosadno. Više od 100 zaposlenih radnika doma pomaže korisnicima da okruženi brigom, pažnjom i poštovanjem starenje ispune kvalitetom i ugodom. A početkom prošle godine započeli su prenamjenu prostora kako bi korisnicima oboljelima od demencije osigurali adekvatne uvjete i skrb u skladu s njihovim potrebama. Za sav vaš trud i rad koji ste uložili za ovaj grad, za rad koji ste doprinijeli napretku i razvoju ovog grada, i u tom smislu grad Zagreb i gradska vlast i svi drugi sugrađani i sugrađanke ne bi to smjeli zaboraviti. Znači, vi morate imati dostojanstven život u starosti, i naša je dužnost kao nove generacije da to omogućimo. Međunarodni dan sestrinstva tradicionalno se obilježava 12. svibnja, a danas je diljem Hrvatske održava pod sloganom Snaga je u zajedništvu i s porukom da investiranje u sestrinsku profesiju znači jačanje zdravstvenog sustava u cjelini. Pogledajmo kako je na proslavi Dana sestrinstva bilo u Zagrebu. I stiglo nam je vrijeme za vrijeme. U Zagrebu će u nastavku dana prevladavati pretežno sunčano i vruće. Vjetar slab do umjeren jugozapadni, u okolnom gorju jak. Temperatura zraka oko visokih 30 celzijevih stupnjeva. Nešto niža tijekom večernjih i noćnih sati. Bioprognoza će i dalje biti povoljna. A pogledamo sada i kako će nam vrijeme biti sutra. U Zagrebu u prvom dijelu dana pretežno sunčano. Zatim porast na oblake uz mogućnost za mjestomičnu kišu i grmljavinu. Slab do umjeren jugozapadni i zapadni vjetar sredinom dana u okretanju na sjeverni i sjeveroistočni, na udare prolazno i jak. Najniža temperatura zraka od 13 do 15, a najviša dnevna između 26 i 29 celzijevih stupnjeva. U cijeloj zemlji prije podne pretežno sunčano, a zatim sa sjevera porast na oblake. Mjestomične kiše, uglavnom u obliku lokalnih pljuskova s grmljavinom, bit će na zapadu unutrašnjosti. Na kopnu će slab do umjeren jugozapadni vjetar u drugom dijelu dana okrenuti na sjeverni i sjeveroistočni, prolazno i pojačan. Na sjevernom Jadranu slab do umjeren jugoistočnjak i jugozapadnjak, a u Dalmaciji sjeverozapadnjak i zapadnjak. Najniža temperatura zraka od 12 do 17, u gorju malo niža, a najviša većinom između 25 i 30 celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će biti razmjerno povoljne i u unutrašnjosti te na Jadranu. Zbog nešto nestabilnije atmosfere, uglavnom u drugom dijelu dana u središnjoj i istočnoj Hrvatskoj, najosjetljiviji meteoropati mogu osjećati manje tegobe. Tome mogu pridonijeti visoke dnevne temperature. Savjetuje se prikladno odijevanje, zaštita od UV zračenja, dovoljne tekućine, a srčanim bolesnicima izbjegavanje suvišnih napora u najtoplijem dijelu dana.
Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat, a nešto kasnije od 21 sat i 45 minuta i emisiju Zoom Zagreb. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Želimo vam ugodan ostatak dana. Doviđenja.